Hehehehe, pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja, Minecraft survivala u singleplayeru i upravo gledamo kako ovaj mjesec zalazi, a sa ove strane uskoro trebali bismo vidjeti sunce kako izlazi. Igram trenutno sa shadersima i da, dobrodošli u novu epizodu. Kao što vidite, malo toga se ovdje promijenilo. Dodao sam nekoliko item filtera, te sam dodao cijeli ovaj niži dio ovdje dolje, gdje možemo vidjeti sada da se sortiraju naše redstone stvari. Tu imamo, znači, od redstone dusta do repeatera, pa čak imamo nekoliko pistona. Potrošio sam skoro sav iron koji imam, ali sam kreftao također puno hopera. Imamo priliku svjedočiti ovom prekrasnom izlasku sunca. Srećom pa imam ove shaderse i ovo sada izgleda predivno. Naš otok je trenutno toliko malo rasvjetljen, zato što se ovdje i onako ne spavnaju mobovi, pa nemam potrebe ga rasvjetliti, ali danas ćemo to promijeniti, danas ćemo raditi na dizajnu ovog otoka, lagano ćemo staviti neke puteljke i lagano ćemo urediti cijeli ovaj dio, jer bih htio da izgleda prirodnije od ovog ljubičastog mycelijuma, te bih htio da izgleda sve zeleno. To ćemo danas raditi, te ćemo napraviti obavezno pickaxe koji ima silk touch, možda čak i shovel sa silk touchom, jer će nam to omogućiti da kopamo grass, a grass nam treba da ovdje posadimo grass kako bi narasao grass, ako sam dobro rekao. Ovdje sam posadio nekoliko drva acacia, pošto planiram s njom raditi i treba mi puno tog drva, a u međuvremenu imao sam vremena te sam malo dizajnirao ovu cijev, spojio sam je sa donjim dijelom, kao što ste vidjeli u prošloj epizodi. Tu sam počistio nekoliko stvari i sada ovaj cijev ide direktno dolje u naš glavni dio za sortiranje itema, kao što vidite upravo dolaze neki itemi iz mob farme. Velika stvar koju sam uspio napraviti jest, kao što sam rekao, počeo sam raditi item filtere. Znači imamo oak wood, imamo dark oak wood, acacia, tu ćemo stavljati sve buduće što ćemo naći od drva. Ovdje sam stavio plankove, znači imamo acacia planks, imamo dark oak planks, ovdje imamo redstone stvari, tu su mob dropovi, kao što vidite, već ih se skuplja dosta, te također imamo nekoliko pumpkin dropova. A ovdje sam napravio najveću stvar između epizode, a to je farma. To je jedna posebna farma. Kao što vidite, našao sam i melone, bio sam malo u istraživanju, uspio sam ih pronaći, no meloni ovdje nisu bitni, čak ni ovaj redstone, mislim naravno bitan je ovaj sav redstone koji se nalazi ovdje dolje. I ovdje imamo wandering tradera, to jest villagera koji ne može izaći, da vidimo što on nudi, ništa baš posebno, ali očito je zapeo jadan ovdje u ovom redstonu. Ako ga udarim ili ubijem, ove ljame će početi pljuvat na mene, tako da ćemo ga staviti na miru. No, što je ovo sve? Zašto sam ovo sagradio? Ovo je wood farma. Ovo je automatska, to je poluautomatska wood farma. Radi na dva načina, a to je da možete rukom uništavati drvo ili sa sjekirom. Ako uništavate sjekirom, postoje također još dva podmoda, a to su da skupljate običan oak wood ili birch wood, ili da skupljate onaj strip down oak wood. No, ukratko, pokazat ću vam kako radi. Uzmete saplinge u svoj inventory, upalite naravno farmu, ovdje stavljamo bone mill, srećom pa u farmi već ima bone milla, te ćemo staviti na ovaj X mode koji je malo sporiji, no funkcionira ovako, posadite drvo, ono će automatski narast i sada ga posjećate ovako sjekirom i ono što morate napraviti jest da skočite i posadite još jedno drvo. Fora kod ove farme je što se automatski uništava ovo lišće, osim ovog ovdje dolje, a ovaj dispenser koji izbacuje bone mill, kao što vidite, on ne troši bone mill kada ispred njega nije drvo. Ovo se sada puni pošto imam hrpu bone milla u ovom chestu, to jest već je to otišlo u hopere ispod. I taj bone mill će čekati sve dok ne posadimo neko drvo. Zašto se sad ne mogu ovdje popest na ovaj trapdoor? E tako, znači posadim drvo, ono odmah naraste i ovako ga posjećem u nekoliko zamaha i onda mogu skočiti posaditi još jedno drvo i tako u krug. Ovi slime blokovi i pistoni uništavaju lišće, te dobivamo natrag ove saplinge. Znači saplingi i ostatak drva dolazi sve u ove često ovdje dolje, kao što vidite jabuke, saplingi, sve ono dolazi ovdje dolje. Sad ćemo isključiti pošto ovaj klok iza je toliko iritantan. Ovdje imamo evo redstone, da vam pokažem kako to otprilike izgleda. Znači tu dolazi taj sam naš bone mill, on je sad spremljen u ovim znači droperima, hopperima, u ovom donjem ga ima najviše, pošto je tu sad sve došlo iz ovog česta. I tu imamo ostatak redstone, ovo je iza specifično clock koji to sve kontrolira. I eto, to je ta
wood farma, kako lijepo izgleda sada po danu, na kojoj ćemo danas naravno raditi vrijeme da je uredimo, te da složimo neke puteljke ovdje, jer izgleda sve ovako ružno s ovim ljubičastim mycelijumom. Tako da prvi zadatak, vratiti se na stari otok i pokušati enchantati neki silk touch, shovel ili silk touch pickaxe, to bi bilo odlično. Nakon još pola sata pecanja, konačno smo upecali dobru knjigu. Imamo, znači, Silk Touch Stones 2, Quick Charge 2 knjigu, od koje ćemo naravno iskoristiti samo Silk Touch da stavimo na naš pickaxe. Mislim da na ovaj ne možemo, pošto ovaj ima Fortune na sebi, tako da ćemo se vratiti doma i staviti na neki novi pickaxe. Wow, ovi shaderi gličaju ovdje. Mislim da ovdje negdje imam običan pickaxe Efficiency 4, kojeg ćemo spojiti sada sa Silk Touchem. Za samo 5 levela imamo Efficiency 4 Silk Touch pickaxe, a ako dodamo još ovaj Efficiency 4 na njega, trebali bismo imati Efficiency 5 Silk Touch, te nam sada samo treba Unbreaking i Mending naravno, a mislim da ovdje nemam Unbreaking knjigu, ili imam Unbreaking 3 knjiga, odlično, možemo staviti sada i to. To će nas koštati još 10 levela i sada imamo Silk Touch, Efficiency 5 i Unbreaking 3 pickaxe, super. Donio sam neke prirodne stvari sa sobom, trenutno imam problema odlučiti gdje ću ih staviti, jer ovo će biti sve wood stvari, tako da će nam trebati zapravo još ovdje toliko mjesta za sortiranje itema. Mislim da ćemo to sagraditi ovdje ispod ovog svega, no za sad ćemo staviti ove tu stvari koje su kao prirodne stvari. Uzeo sam potato, carrote, sugar cane, da možemo i seeds naravno, da možemo ovdje graditi, te sam evo izmajnao nekoliko ovih grass blokova. Ovo snimam nakon streama, u streamu smo jako puno toga radili, ujedno smo našli i ove dvije patkice ovdje, imamo ponovno jedno jaje, možda dobijemo i treću. To jest patkice, ovo su kokoši, ali evo imamo sad i treću, što je super, ove dvije su na Lidl. Te smo sagradili ovo, sagradili smo velike zidove i uklopili smo cijeli ovaj unutrašnji dio, posadili travu, iskupili sve ove stvari, ujedno i ovaj kobe, bili smo ponovo u nekom rudniku, igrali smo se sa ovim blokovima. Ovo smo dizajnirali zajedno u streamu, te ono što sad još trebam dodati su ovi lanterni ovdje gore da vise, upravo ovdje jedan i ovdje jedan, te na druge strane također. Zahvaljujući streamu i ekipi sa streama koja je pomogla da dođemo do ove ideje, bijeli zidovi, white concrete okolo. Imamo naravno neke rupe koje moramo pokrpati, no to će sve doći s vremenom, kao na primjer ovo ovdje. Tu moramo dosta toga završiti, jer ovo je chest u kojoj dolazi itemi koji se ne filtriraju i onda to moramo nekako staviti ponovo u neki chest, vjerojatno ovdje negdje ili tako nešto. Te smo sagradili ove vanjske zidove i započeli smo uređivanje ovog puta ovdje. Znači, tu smo posadili ovaj grass koji se uspio proširiti. Zato ovdje nije naraslo ništa, jer fali jedan sapling. Srećom pa imam jedan sapling ovdje. No uglavnom, to smo počeli ovdje raditi. Mi ćemo naravno sada u epizodi nastaviti uređivati ovaj puteljak tu do wood farme. No da, ljudi, eto, to je to za sada. U streamu smo zbilja puno radili i trebamo ovdje uzeti negdje hrane, jer nemam više uopće hrane. I da, mi nastavljamo dalje u epizodi, idem malo rasporediti sve iteme i onda nastavljamo s uređivanjem ovog donjeg dijela. Probao sam neko vrijeme postavljajući ovaj grass ovdje i mislim da izgleda sada bolje, naime na ovaj mycelium sam samo postavio grass i plan mi je u biti bio ovaj dio prednji kao pretvoriti sve u zeleno. Tu se proširio grass i ovdje sam nešto sitno coarse dirt počeo postavljati, možda ćemo koristiti taj coarse dirt, htio sam vidjeti kako izgleda. Tu je naša kokica, super. No, došao sam na ideju da ovdje posadimo drveća. Znači da ovo ostane ovako industrijski, ali da ovdje postavimo drveća koja će malo ipak to sakriti. Zeleno lišće će to sve sakriti i onda će izgledati kao da je tu neka šumica, što znači da je tu kao farma. Igrao sam se nešto s ovim stairs, nešto pokušavam ovdje sklopiti, mislim da ću najvjerojatnije to sve uništiti i maknuti, te ću ovdje ostaviti jedno veliko drvo ovako ispred da izgleda, to jest da se zna da je ovdje ta farma. Te sam mislio ovdje već početi posaditi malo ovog acacia drveća. Da, ovo će izgledati predivno kada se tu stavi još jedno drvo, na primjer ovdje jedno veće. Da, ovo će sad super ograditi
cijelu našu wood farmu, to moramo malo i na ovoj strani dodati još grasa. I da, ovdje imamo zapravo strmu planinu. Mislio sam ovaj vrh još samo postaviti grass, jer ovaj donji dio, tu će biti nešto sasvim drugo. Tako da nećemo vidjeti ovaj dio za grass. Moram malo ipak ovo počistiti, imamo hrpu ovih dirt pillara okolo. I nekako pokušati malo sakriti ovaj redstone. Tako da ovdje postavimo grass ili nešto tako da posadimo. Dodat ćemo naravno ovako bone mila da izgleda što ovako prirodnije, sa travom i zelenilom i lišćem, naravno imamo i lišće pa ćemo postaviti i lišće okolo. I ovo već izgleda puno bolje nego što je izgledalo. Postavio sam još malo drveća s ove strane, proširio grass na ovu stranu i evo ovaj dirt se upravo pretvara u grass. Također sam si kreftao ovaj hoe. I sad sam sjedio da će mi trebati voda, a imam ovdje samo jedan water bucket, trebat će mi još jedan sigurno. Planiram posaditi ovaj kao wheat, a wheatu je potrebna voda da raste. I njega ćemo posaditi recimo ovako ovdje. I sada uzet ćemo također bone meal, imamo li ovdje, nemamo, znači imamo ovdje iza, negdje. Tu ćemo uzeti malo bone meala, da ga... Eto tako, čisto da imamo tak nekoliko dekoracija ovako kao prirode. Što se tiče ove vode, nju moramo nekako negdje sakriti, na primjer ovdje. I onda preko nje stavimo lily pad. Lily padove također imam, da ovo već izgleda bolje. Čisto da imamo ovako neke kao minimalno dekoracija. Tu trebamo negdje naravno dodati vodu na ovoj strani. I sad ćemo dodati u ovu rupu. I vidim da se naši kokoši baš sviđa ovo što radimo. Tu je sa mnom cijelo vrijeme kako ovog radimo, ona tu dolazi i prati. I onda možemo recimo ovdje staviti jedan i na njega možemo staviti ovako lantern. I sada ovo izgleda onako puno, puno ljepše. Također ovdje bi bilo lijepo staviti sugarcane. I wow, očito je došla neka kiša. Sada ovo izgleda vjerojatno toliko tamno i ružno. Te sljedeći zadatak je urediti ovaj put. Kreftao sam nešto ovog coarse dirta, znači ovo je kao dirt koji se nikad neće pretvoriti u grass, već ovako izgleda kao dirt. Što je isto fora na jedan način, pa ćemo isto imati malo varijacije sa tim coarse dirtom. I evo tu možemo posaditi naš carrot, možemo mu dati i bone meal. Evo sad imamo malo i narančaste boje, evo tu bismo mogli dodati također sugarcane. Ova kiša baš sprečava da se lijepo vidi, nažalost. Jedan pored drugog, recimo potato i jedan carrot. Sve mu dati bone meal da izgleda lijepo. E, sad sam sjetio, bilo bi fora staviti također i melons ovdje. Još jedna stvar koju možemo su ovi kao path blokovi. Ali sad ne znam koliko će to, ovdje ne bi sigurno stavljao path jer mi ovo zeleno jako lijepo izgleda. Možda ovaj coarse dirt, recimo ovako sa strane. Da, mislim path blokovi su cool, recimo ovako, i onda recimo ima taj kao path blok do ovog glavnog dijela i zajedno sa njim ćemo umiješati tu i tamo koji je ovako coarse dirt, lantern. Imam još lantern na doma, ovaj zadnji koji imamo ovdje, i eto tu možemo staviti kao mali znak da je tu wood farma, tako wood farma, eto sada znamo da je to tu. Izgleda kao mali cozy kutak na ovom otoku uz ovu kišu tmurnu i uskoro će očito i noć past. Da, po danu ovo puno, puno ljepše izgleda. Upravo je tamo izlazak sunca, prestala je padati kiša i sada imamo eto mali kutak ovdje prirodni. Farma se dosta dobro i uklopila. Imam ovdje jako malo pumpkina, dobro 10 komada, nema veze. I treba će mi škare. To sam naučio u streamu jednom, da jack-o'-lanterni se rade tako da se postave pumpkini, onda se obrežu ovako, onda mogu staviti torč u njih od ispod, e tako. I taj blok sada emitira svjetlost i njega možemo sakriti u zemlju također. E sad, moja ideja je bila imati također ove lanterne ovako sa strane, ali možemo imati i te pumpkine koji su ovako dva bloka ispod, to jest ako su na vrhu onda stavimo carpet, a ako su dva bloka ispod onda stavimo leaves. Znači može biti i ovako pa stavimo leaves i sada to emitira svjetlost i neće biti mrak na tom dijelu. I da, ovo već puno prirodnije izgleda, baš onako kako sam ih htio.
da imamo prirodu, da imamo ono farme koje su kao u prirodi. Znači tu biti sada gradimo svoj ono svijet. Imamo mogućnost raditi što god želimo, što je super i to zato volim Minecraft. Došao sam na super ideju da bismo mogli ovaj Nether portal staviti kao na mali otok ovdje u sredini. Znači da stavimo vodu oko njega, a da ovo bude na jednom malom otoku. E sad, to mi je došlo na ideju kad sam vidio da je ovdje ovak iskopano niže. Sad, ne znam je li ovo baš pravo mjesto za Nether portal, lagano ga možemo u Netheru pomaknuti. Eto, tim ću se sad malo baviti, skopat ćemo ovak tu okolo tog kao otoka gdje će biti portal. Oko njega ćemo iskopati kao rijeku, ajmo to tako nazvat doslovno. Idemo ovo još malo ovako iskopati. Skupit ćemo barem puno dirta, što znači da će biti lakše ovo sve kasnije ponovno oblikovat malo. I ovdje imamo jezero. U redu, idem se malo baviti s ovime, igrat gradit pa ću vam pokazati što sam napravio. Ovo je što sam uspio do sada napraviti. Radim na tome da sagradim kao neku stijenu iz koje će se vidjeti samo ovaj ljubičasti dio portala. Znači sve ostalo je kao, ajmo reći, skriveno u ovom, portal je kao skriven u toj stijeni, u tom velikom, velikom kamenu. I za sada radim to samo od ovog stona, kasnije ćemo naravno to staviti više detalja, poput onog cobblestona i ostalih blokova, andesite će sigurno lijepo ovdje pasat, te sam mislio dodati ovako kao stairs, da imamo neki kao zaobljeni malo i oblik. Tamo gore bi na primjer trebao biti slab ili nešto tako. Uglavnom poanta je da se ne vidi taj portal, znači da se ne vidi obsidian uopće, već da se vidi samo, znači ovdje će biti grass na ovoj razini. Poanta je da se vidi samo to ljubičasto kako onak izvire iz te stijene. Fora bi bilo da se sakrije portal uopće da se ne vidi. Naravno povećao sam portal. E sad samo srećom pa imam silk touch pa mogu skupljati ovaj stone. Ne moram ga ponovo peći. Ali ovako nešto, mislim sad krov je totalno nebitan. Bitni su ovi oblici sa strane da izgleda to kao prirodno. Da, ono, igrat ću se sada sa svim tim detaljima, tu treba ići cobblestone slab. Možemo naravno i lišće ovdje ubaciti, da izgleda kao da je priroda to polako preuzela. I još jedna ideja koju sam imao je da ovdje izvire kao drvo. Znači iz stijene, da imamo ovako drvo koje ide malo van i onda ovako krošnju. Ok, centralni dio oko portala je više manje dovršen, te sam iskopao kanal koji će ići ovuda. I ovdje imamo, znači, ovo jezero koje smo odlučili ostaviti. Znači tu će biti kao skrivena špiljica mala, evo postavio sam ovo kamenje okolo. I sve ovo treba sada potopiti s vodom, te sagraditi male mostove s jedne i sa druge strane ovdje koji će voditi iz portala preko ovog potoka do našeg storage sistema i onda će voditi do ovog dijela ovdje, pa se može ići na onu stranu i na ovu stranu. Uglavnom kužite otprilike što radim. Složen je jedan most s ove strane i drugi most sa ove. Te sam sada shvatio da sam ovdje zaboravio postaviti ove fensove koji će služiti kao ograda ovdje sa strane. Te ih moramo nekako na neki zabavan način povezat. Nešto poput ovoga, da ipak budu konektani. Jer ljepše izgledaju mnogo kada su ovako spojeni. Drugi most je na ovoj strani. 3x3 su, koristio sam kao trapdoorove, koristio sam slabove, te negdje ima i stair. A ovdje ćemo napraviti sada nešto sa ovim andesite. Tu možemo običan stone, zatim možemo cobblestone, pa možemo stair čak. I ovdje ćemo staviti isto andesite i stone. I sada bi ta voda trebala curiti negdje od ovdje. Što znači ćemo ovdje staviti blok, tu jedan. I sada ako ovo uništim, imamo kao mali waterfall koji dolazi ovdje do dolje. Naravno ovo kamenje treba produžiti skroz do dolje, da izgleda što uvjerljivije. I ovo izgleda sasvim ok, super, super mi ovo se sviđa. E sad ide ovaj teži zadatak, to je sve ovo ispuniti vodom. I možda izgleda ovako na prvu lagano, ali to sve moraju biti water source blokovi. Znači moraju biti pravilno raspoređeni ovi water source-ovi. Jer ako imamo ovu vodu koja teče, to neće biti
dobro i neće lijepo izgledati. Mislim da ću isključiti shaderse jer sa shadersima uopće ne vidim gdje se ta voda formira. I onda ćemo napraviti sve to da budu water source blokovi. Postavio sam malo dekoracija još okolo, kao na primjer ovaj sugarcane, tu ćemo urediti isto onako malo sa wheatom. I naravno posadit ćemo sada dosta trave okolo, moram se sjetiti naravno ovdje wheat posaditi. I to ćemo napraviti isto i unutra, na otoku ćemo staviti isto trave, ali samo ove kratke. Te bi mogli baciti tu i tamo koji wheat, pogotovo ovdje sa strane ovog otoka, tu bi isto mogli staviti nešto fora. Kao i ovdje, znači evo tu sve trava lijepo. Ovdje čak i nemamo, tu sam odlučio ovako staviti kao stone i ovo drvo ide iz kamena, ali fali još lišća. A ovo sam radio i onda mi je ponestalo, da, kao što vidite ovdje fali baš lišće. I dosta je teško graditi ovo drveće, jer treba izgledati ono kao prirodno, što prirodnije barem. Idemo još sad prije zalaska sunca postaviti taj vines ovdje na ovo drvo. Pa tu neka rastu u ovu vodu slobodno koliko god žele. Nećemo samo pretjerati s njim. Eto tako, to bi trebalo biti dovoljno. Nekako imam osjećaj da ovaj grass još se nije maknuo. Trebao bi ovaj grass i mycelium postati običan dirt kada je pod vodom neko malo duže vrijeme. Mislim da to radi samo po noći. Tako da ćemo sad prečekati noć. Da, ovo izgleda super. Tu ćemo postaviti još skrivene izvore svjetlosti dok uzmemo onaj pumpkin. I sada sa shadersima baš lijepo moody izgleda ovo, kao što i želim. I možemo proći ovaj put. Ovo je to što sam vam pričao, u podu skrivena svjetlost daje ovako lijepi efekt, kao da je sve osvjetljeno. Tu imamo malo ovdje grmlje kao sa strane. Zatim imamo našu wood farmu ovdje koja je predivno osvjetljena, nekako zagrađena u ovu šumu malu koju smo kreirali danas. I zbilja mi se sviđa, tu je naša kokoš koja ovo sve čuva. Ljudi moji, mislim da će to biti to od ove epizode. Naravno moramo urediti mob farmu i imam super prijedloge iz livestreama. No, za ovu epizodu to je to, hvala što ste gledali. Ako vam se epizoda svidjela, klikajte like. Napišite u komentare nešto što vas zanima ili što želite znati. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi, do tada uživajte. Pozdrav!